25 klasičnih bajki. Umišljena mišica. Živjela jednom jedna veoma umišljena mišica. Svako jutro mela pred kućnim pragom. Jednoga jutra na zemlji je pronašla sjajni novčić. Bila je tako vesela da je od sreće poskakivala. Da si kupim bombone? Ne, oni se kvare zubi. A što ako kupim orahe? Ne, ne, brzo nestanu, razmišljala je mišica i nikako se nije mogla odlučiti. Znam, kupit ću si ukrasnu vrpcu za rep. Otrčala je na trg i kupila lijepu vrpcu kako bi bila još ljepša nego što je bila. Mišica je sada puno vremena provodila čisteći pred svojim vratima kako bi svi mogli vidjeti njezinu vrpcu. Dobar dan, lijepa mišice, pozdravljali su je njezini obožavatelji. Na vrata su je počeli dolaziti prosci. Magarac je njakao svoju ljubavnu pjesmu, ali mišici se njegovo njakanje nije sviđalo, pa ga je brzo ispratila iz kuće. I praščić se zagledao lijepu mišicu i došao je pod prozor rokčući serenadu. Prekorila ga je. Šuti, paraš mi uši! Došao je strašni lav i zaprosio njezinu ruku. Mišica ga je odbila. Ne mogu se vjenčati s tobom, od tvojega rikanja ne bih mogla spavati. Došao je i lisac iskusiti svoju sreću, te zaneseno zacvilio. Mišica je njegovu pjesmu smatrala očajno. Na kraju je mišica sita njakanja, roktanja, rikanja i cviljenja, koje joj nije dalo mira, uzela metlu i otjerala prosce. Međutim, jednoga dana posjetio ju je mačak, sav gospodski i uglađen, te je počeo s udvaranjem. Između zaljubljenog predanja i nježnog mjaukanja izjavio ju svoju besmrtnu ljubav. Mišicu je osvojilo zavodljivo laskanje toga uljudnog prosca. Prije nego što je shvatila kakav je, zaljubila se u njega. Jednoga lijepog dana vjenčali su se umišljena mišica i medeno slatki mačak. Kako su ubrzo ostali sami, mačak se počeo ponašati po dobrom starom mačjem običaju. Jurio je za mišicom i htio ju je uloviti. Mišica imala veliku sreću te izbjegla njegovim panđama. Čića Mića, gotova je ova šašavo ljubavna priča.